rijetki škola koje nemaju produženi boravak, grad Bjelovar uloži tu značajna sredstva, prvo 60.000 eura, otprilike sve skupa i sa kupnjom ovog stana koji nije bio naš, a bio je škole. Malo je apsurdna situacija, ali takva je. Dakle, mi smo kupili stan, s druge strane uložili smo ovaj prostor da se on prenamijeni kako bi i treća osnovna škola konačno, kao i sve druge osnovne ostale škole, imala mogućnost produženog boravka. Grad Bjelovar također uz to osigurava i dodatno plaću za učiteljicu koja će to dodatno raditi, ali isto tako, dakle, moraju i roditelji jedan dio sufinancirati, 4 eura, 3 eura. 3 eura, tako da su to, rekao bih, neka skromna sredstva. I mislim da smo, evo, na taj način uspjeli zatvoriti financijsku konstrukciju, ali u ovom prostoru dati neki novi sadržaj. Vremena kad su učitelji imali stanove u sklopu škola su završila i grad to polako sad riješila, tako smo i ovdje riješili, dakle ovaj stan smo otkupili i sad smo mi u biti vlasnici priključili ga školi i na ovaj način omogućili da je treća osnovna škola i da njezini stanovnici imaju, stanovnici da i roditelji koji, stanovnici našeg grada, koji imaju djecu u ovoj školi, da isto tako imaju njihova djeca jednaka prava kao što imaju u drugim školama. Ništa se neće tu posebno promijeniti i to je ono što mene najviše muči, što nemaju sva djeca jednaka prava na naš području našeg grada. Dakle, dvije, odnosno tri škole imaju, koje idu u jednosmjensku nastavu, druge dvije škole nemaju. I to je ono na čemu mi težimo, što ćemo morati promijeniti. Projekt šest osnovne škole je spreman, ja zovemo ga svi šesta osnovna škola, međutim to će vjerojatno biti područna četvrte osnovnoj školi. U svakom slučaju, ono što imamo informaciju i od razgovoru sa ministrom i ono što nam je prezentirano na sastancima, dakle, da u šestom mjesecu bi trebalo ići natječaj na kojem ćemo prijaviti taj naš projekt, dakle, izgradnja nove, potpuno nove škole sa sportskom dvoranom, u čime bismo dobili definitivno jednosmjensku nastavu na području našeg grada i to je onaj standard kojim trebamo težiti, da tad trebamo biti, rekao bih, ovoga tužni, jer nam djeca nemaju sva jednaka prava u našem gradu i to je ono što mene kao gradonačelnika čini ovoga, rekao bih, ne čini me veselim, upravo zbog toga što ću se boriti da do kraja mandata napravimo tu školu i da doista svu djecu u gradu bilo izjednačeno. Hvala.